antiohijski episkop Joakim, negdje, čini mi se, u 16. vijeku, izbila je neka kuga i klevetnici, sinovi tame, sinovi đavolji, optužili su crkvu Hristovu, episkopa i sveštenstvo i narod, da oni bajajući nad vodama, prilikom osvećenja voda, izvora, da su oni izazvali tu bolest i da su krivi i odgovorni. I onda su Turci pozvali vladiku Joakima da ga ispitaju, a on, govoreći istinu, reče da od njihove molitve može samo korist da bude i njima i svima, da je u pitanju jedna projava vjere, molitve, i da ne samo smrt ne dolazi, nego dolazi blagoslov i život, i da njihova vjera, utemeljena na Božjoj zapovijesti, ako je istinska, ona može, i onda se on pozvao na ovo evanđelje, da može i gore, kaže, da pomjeri onaj koji vjeruje. A ovaj paša turski uvati ga za tu riječ, pa kaže, ako je tako, hoću da to i potvrdiš na djelu. A sveti episkop, osjetivši da je to po Božijem dopuštenju i da je vrijeme da se sila Božja projavi, on prihvati taj izazov, odrediše vrijeme i mjesto i goru koju je trebalo pomjeriti. I u zakazano vrijeme, poslije nekoliko dana, odsluživši božanstvenu liturgiju, sa svojim sveštenstvom i narodom, on dođe na to mjesto i stade pred tu goru. Naravno, sabrali su se i svi drugi, uključujući i ove klevetnike, turski paša, i sveti vladika Joakim se pomolio Bogu u tajnoj klijeti srca, oslonivši se svojom vjerom na Božju zapovijest i Božje obećanje, i projavivši tu neograničenu moć koju Gospod daje njemu vjerom istinski odanim slugama. Jer je tamo rečeno, i ništa vam neće biti nemoguće, moć će ti gore da pomjerate. I na njegovu molitvu zaista gora se pomjerila. Recimo, za nekih 50 do 100 metara. Nije u pitanju bio odron, nego pomjeranje gore, na očigled sviju. To je bio dovoljno jasan znak da je živ Bog, i da je vaistinu među nama i u onima koji ga istinski vjeruju. Za sve ovo čugo se istina ne onako brzo kako to danas tehnologija dozvoljava, ali je glas o tome dopro i do Carigradskog patrijarha, i onda je on formirao jednu delegaciju u kojoj je bio i jedan svetogorski svetitelj, Teofil, mirotočivi kao
jedan od najuglednijih svetogoraca tog vremena, on je bio u toj komisiji, oni su otišli u Antiohiju, posjetili vladiku Joakima i osvjedočili se o svemu onome što se desilo. To sve možete da pročitate u žitiju svetoga Teofila Mirotočivoga u žitijima svetih. Dakle, naveli smo samo taj jedan primjer da je onome koji vjeruje istinski sve moguće. E sad, svakako da se naša vjera ne tiče samo pomjeranje brda, inače bi nekome dobro zazvučalo da malo ove katastarske mogućnosti proširi pa da se ova brda negdje pobačaju tamo gdje jesu, a da bi ovdje moglo biti više za nove takozvane kapitalne investicije. Ali sa tim duhom u sebi, sa takvim prioritetima i sa takvom vjerom u metar kvadratni, čovjek ne može ništa. Čak ni grobno mjesto sebi da obezbijedi. Ulazi u ozbiljnu prelest i zidaće hiljade i hiljade i hiljade kvadrata, a gle zablude, ni 2 metra grobna za sebe. Što sve govori da je ozbiljna žrtva prelesti i laži.